Ne znam prvo koji je smisao tog sastanka, vidio sam iz medija da se taj sastanak planira, da se traži nekakav svečani doček, ne znam da li je to istina. Ako je istina, dakle ako je istina, to je još jedna odluka koja u stvari nastoji dovesti u podređeni položaj visoke dužnosnike Hrvatske vojske. To je još jedna odluka kojom Milanović demonstrira neku svoju moć i u stvari dovodi čelništvo vojske u podređeni pa i ponižavajući položaj, tim više što je sazivao tu sjednicu u zgradi MORH-a u trenucima kada ministar obrane ima sastanak i sjednicu vlade. Dakle, još jedan udar u institucije Hrvatske države. Neki crveni tepih, gledajte, ja ne znam da li će to zaista biti tako, ali ne znam koji je povod, ne znam što se obilježava, što se slavi, što je tako svečano.